Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Kliknite na portal svjetljepote.hr. Pravilno je, hodanje najjednostavniji i najbolji način rekreacije. Ipak, mnogi od nas u obavljanju svakodnevnih aktivnosti prohodaju veći dio dana ne znajući da pritom svome tijelu nanesu više štete nego koristi. To potvrđuje i podatak kako čak 80% svjetske populacije tijekom života u jednom trenutku ima bolove u leđima. Sigurni smo, jedan od uzroka tako visokog postotka svakako je i neadekvatna obuća. U našim smo vam emisijama stoga predstavili tvrtku Mevijema, koja je prije 8 godina na tržište odlučila plasirati visokokvalitetnu fiziološku obuću. Od fiziološke obuće na prvo mjesto bi stavila firmu MBT. MBT je dakle jedna vrlo, vrlo kvalitetna švicarska firma i u toj obući ljude malo učimo hodati. Ona nam daje tu lakoću hoda, ona nam daje rasterećeni hod, ona nam daje visoku kvalitetu, ali u zadnje vrijeme, što znači od prošle godine, imamo, rekla bih, njihovu drugu ili nasljednu firmu, Joya. Cipele Joya kreirao je Karl Miller mlađi, sin tvorca švicarskog brenda MBT, koji je, krenuši očevim stopama, stvorio cipele s najmekšim i najudobnijim potplatom na svijetu. Četverodjelnije. I ono što kod MBT-a smo imali senzor samo u području pete i tu smo osjetili tu mekoću. Dakle, Karl Miller mlađi je tu mekoću senzora povukao skroz do prstiju. Dodao je drugi uložak, nešto kompaktniji, koji fantastično ulježe u ovaj mekani uložak. On je perforiran, što znači da je to zračna pumpa, iz njega lako odlazi vlaga, odnosno ne zadržava se vlaga, automatski time i neugodni mirisi. Na ovaj treći sloj je postavljen jedan tanki uložak, to je 3D tehnologija. Ona ima lagani masirajući efekt, ali to nije osnovno. Kod ovoga uloška gornjeg, njegova osnova je opet da on ne upija vlagu, to jest ne upija ni neugodne mirise. I ovo donjište je jedna izvrsna vrsta materijala gume koja je i protuklizna. Stoga i ne čudi podatak kako je prisutnost Joya cipela na tržištu u stalnom porastu, a formula uspjeha vrlo je jednostavna: udoban hod i pristupačne cijene. Često nas ljudi pitaju koje su razlike između MBT cipela i Joya. U MBT cipelama moramo se više ljuljati. Joyu, kad vi obujete, ne morate razmišljati o tome kako ćete hodati. Ono što je najbitnije kada klijenti dođu u našu prodavaonicu svojim klasičnim cipelama, mi im ponudimo da prijeđu preko jednog ugodnog mekanog tepiha. To je jedna simulacija potplata koje se nalaze u Joya cipelama. Pogotovo je osjećaj još bolji kad obuju te cipele, onda jednostavno vide da su dobili svu tu mekoću i svu tu udobnost, eliminirali te mikrotraume koje se događaju na našim zglobovima, koje često nismo niti svjesni. Sigurni smo kako svatko tko se aktivno bavi ili se bavio sportom, rekreativac je ili samo često trči ili vježba, dobro zna kako su neželjene ozljede nezaobilazna i vrlo česta pojava. Bilo da je riječ o bolovima u zglobovima ili nekim drugim tjelesnim ozljedama, postoje pomagala koja će ukloniti bol pri vježbanju i fizičkim naporima kod sportskih aktivnosti. Tvrtka Mevijema ekskluzivni je zastupnik i francuske tvrtke Gibault, renomiranog i svjetski priznatog brenda i proizvoda vrhunske kvalitete. Ono što nas posebno razlikuje od drugih firmi koje su u toj branži, da sada ne napominjem, naši klijenti već znaju što je na našem tržištu prisutno, moram reći da je ovdje kod Gibaulta prisutna visoka kvaliteta za prilično povoljnu cijenu. Od ortopedskih pomagala razlikuju se laganiji steznici od čvršćih, takozvanih ortoza. Bilo da je riječ o steznicima za trudnice, gležnjeve, koljena, kralježnicu ili šancovim ovratnicima, Gibault u svojoj ponudi ima doista različit asortiman za rekreativce i profesionalne sportaše, ali i one kojima je zbog određene liječničke dijagnoze potrebno pomagalo. Moramo prije svega razlikovati da ovdje postoje steznici i ortoze. Dakle, steznici su lakši. To su nježniji materijali i oni imaju funkciju da nam stegnu određeni zglob.
i njih preporučujemo i starijim osobama koje imaju nestabilnost zgloba. Oni će im dati i psihološku, ali i fiziološku sigurnost. Oni će se lakše kretati. Ortoze su teže. To su čvršći materijali, oni su već i sa podupiračima, konkretno mislim na koljeno, za ligamente, to su sa šipkama čeličnim i njih treba koristiti pri naporima. Sportaši to jako dobro znaju kada treba i koliko treba nositi, odnosno oni su i dobili informaciju od svog liječnika, sportskog liječnika ili ortopeda, da li će nositi pri naporima, koliko dugo će nositi pri naporima. Zadovoljni kupci u Mevijemi mogu pronaći ono najbolje za sebe, a raznovrsnu ponudu potpunjava i aparat za izvođenje magnetoterapije Viofor. To je magnetostimulacija koja ima jako dobro i pozitivno djelovanje na naš organizam. Ovu terapiju možemo primijeniti zaista kod svih. I kod djece i kod odraslih, od najranije do najstarije dobi. A područja primjene gdje ih možemo primijeniti, to je u koštanom sustavu. Znači, ako nam se dogodi nekakva fraktura ili je oštećenje zglobova, kod sportskih povreda je vrlo brzo i učinkovita terapija. Zatim sada dolaze alergije, astma je problem. Znači, kod dišnog sustava, u neurologiji, kod problema živčanog sustava. Dakle, zaista je područje primjene vrlo, vrlo široko. Ono što želim napomenuti, to je da se ova terapija može primijeniti kao u ordinaciji kod liječnika ili fizioterapeuta, tako isto i doma. Važno je napomenuti da je vrlo jednostavna primjena ove terapije. Dakle, možete biti obučeni, ne treba se posebno skidati, leći na svoj krevet. I važno je još napomenuti da nema nikakvih senzacija, nema strujanja, nema pikanja, peckanja, jer su ljudi navikli na senzacije. Ovdje nema tih senzacija, ali to ne znači da terapija ne djeluje. Ona itekako djeluje i to je već vidljivo i kod kroničnih dijagnoza kao što su reumatoidni artritis, multipla skleroza, dijabetes, Alzheimer, dakle bilo koja ta neka kronična dijagnoza, već se osjećaju unutar par dana njihovo dobro djelovanje, znači poboljšanje. A ugodno postoji tuširanje uz ovakvu neobičnu sandalu, jedinstven ali i vrlo jednostavan proizvod koji doista može olakšati svakodnevnu higijenu. Po tome je ona posebno što sa svojim tipcima na dnu, na donjištu, dobro zalijepi za dno tuš kabine ili kade. Uzima se jedan komad, a ne jedna veličina, jedan par, i kada stavite tekućeg sapuna i vode, vi zapravo jednom nogom dobro stojite, čvrsto stojite, a drugu nogu perete. Odlično je, ne morate se sagnuti, dobar peeling noge, masaža bolja, cirkulacija bolja i kažem, dobro oprane noge bez saginjanja. Ova je reportaža dokaz da su sitnice istinska životna vrijednost, zar ne? Zaključimo. Postoje proizvodi koji uistinu mogu poboljšati kvalitetu života jer naše tijelo zaslužuje samo najbolje. A mi se nadamo kako smo vam našom današnjom pričom uspjeli dokazati koliko je važno brinuti o sebi i svom zdravlju, jer to je sasvim sigurno pravi ulog za budućnost.